Nadam se ne i ono što je bilo jučer. Jer ako se dogodi to što je bilo jučer, bolje bi bilo da niko ne dođe. I to je moja poruka. Kogod misli sutra doći i nastaviti takvu svađu, sramotnu svađu, kako se dogodila jučer i kako se događa već mjesecima u Hrvatskoj, onda nema potrebe da dolaze u Jasenovac. Jer na tom mjestu se ne treba svađati ni sa kim. Ni sa potomcima žrtava, sa potomcima onih koji su počinili zločin. Ni sa potomcima partizana, ni sa potomcima ustaša. To mjesto mora biti mjesto izmirenja. I žrtve moraju biti komemorirane u tom smislu. U smislu stvaranja mira u ovoj zemlji. I izmirenja među ljudima. A jasni osuda ideologija zla. A ne mudrovanja u Jasenovcu o tome što je i kako je bilo, a najmanje poganoga i toksičnoga jezika. Da je predsjednik Republike izašao iz okvira ustavnih ovlasti koje mu Ustav Republike Hrvatske propisuje. I da sam narušava ustavni poredak umjesto da vodi računa o njegovoj usklađenosti rada institucija temeljem odredbi Ustava Republike Hrvatske. U kom smislu? Predsjednik Republike ne može biti opozicija po Ustavu Republike Hrvatske. Predsjednik Republike ne može devastirati svoju instituciju predsjednika, niti može devastirati instituciju predsjednika vlade. To je poguban i neustavan postupak. Isto ako se radi s druge strane, vrijedi i za drugu stranu. Petković, gospodine. Nema komentara na to.